Svega uz vas pozdravljam i naše drage goste, Krapinsko-zagorskog župana gospodina Željka Kolara. A za sam početak evo spomenut ćemo da će vam se danas predstaviti i nekoliko puhačkih orkestara, prije svega domaćini, puhački orkestar Vatrogasne zajednice Gornja Stubica, zatim gradska glazba Trsat iz Rijeke. Bravo, bravo, tako je. S nama su i dragi prijatelji iz Slovenije, godbeno društvo Mužika Sveti Lazar Boršt, dakle iz Slovenije. Puhački orkestar dobrovoljnog vatrogasnog društva Donja Stubica, ajmo jedan bravo za njih. I dragi gosti koji nam dolaze iz Njemačke, orkester Zum Galbach. I dok nam dragi gosti iz Rijeke silaze s pozornice, mi ćemo najaviti našeg sljedećeg izvođača, a to je godbeno društvo Mužika Sveti Lazar iz Boršta pokraj Kopra. Osnovano je 1999. godine s namjerom očuvanja tradicijske glazbe koja se u tim krajevima svirala. Članovi društva odmah po osnivanju krenuli su u prikupljanje raznoraznih melodija koje su evo i danas na njihovom repertoaru. Večeras ovdje u Gornjoj Stubici predstavit će nam se s nekoliko skladbi Škoda Laski, Sem pravi Primorec, Gablonzer Perlen, Spomin na Čežariji, Pensilvenija i Golica. Pa pozdravimo jednim velikim pljeskom drage goste iz Slovenije, godbeno društvo Mužika Sveti Lazar iz Boršta pokraj Kopra. Načelnika općine Gornja Stubica, gospodina Jasmina Krizmanića. Naime, i dragim gostima iz Slovenije također ćemo uručiti prigodan poklon, odnosno evo, koliko vidimo doći će do razmjene poklona. Hvala lijepo. Odlično. Po cesti za nas. Hvala lijepo.